Sve ono što može spasiti ljudski život, grijeh je u zemlju zakopati. Tako je o darivanju organa govorio pokojni papa Ivan Pavao II. Bubrezi, jetra, srce, pluća. Dok medicina napreduje velikim koracima, lista pacijenata koji čekaju presađivanje organa sve je duža. Jedan od razloga je i niska svijest građana o darivanju organa. Mora se puno raditi na razbijanju tih tabua. U stvari, ljudi se boje prodaje organa, ljudi se boje zlouporaba, a ja odgovorno tvrdim, kad je transplantacijska medicina u pitanju, da to ne može biti, tu nema mjesta ni 1% da se dogodi nešto, jer u jednu transplantaciju uključeno preko 100 ljekara, zna se na listi čekanja kako se dobijaju organi, kako se alociraju. Prema tome, tu moramo razbijati tabue, moramo uključiti sve institucije, moramo uključiti udruge, moramo uključiti ljekare, vjerske institucije, sve one koji mogu doprijeti do javnosti, kako bi pojasnili zaista da je to u stvari pravi način za spašavanje ljudskih života. Darivanjem organa život mogu podariti i osobe koje su doživjele smrt mozga. Kažemo da je to potpuni prekid, dakle, svih funkcija centralnog nervnog sistema, da smo sigurni da pacijent, znači, nikada ne može više da se probudi, dakle, to je nepovratno stanje, da možemo održavati smrt takvog pacijenta do eksplantacije organa. Budući da se organi za transplantacije ne mogu koristiti kada je u pitanju prirodna smrt, uvijek je veća mogućnost da će nam zatrebati organ nego da ćemo ga darovati. Toga je bila svjesna i mlada Duvanjka Katarina Madunić kada se odlučila kontaktirati Udrugu dijaliziranih i transplantiranih bolesnika Federacije Bosne i Hercegovine sa željom da potpiše donatorsku karticu. Zahvaljujući tome, u Tomislavgradu se održala javna tribina o darivanju organa, nakon čega su donatorsku karticu potpisali brojni. Nakon prvog kontakta sa gospodinom Žuljevićem, poslao mi je poruku da vlada epidemija u vezi donorskih kartica i duvnjaka, da je zainteresiran za organiziranje javne tribine. A što se tiče Bosne i Hercegovine, bilo bi bolje kad bi se malo veća svijest razvila o svemu ovome. Važnosti darivanja organa, pored oboljelih, najviše su svjesne njima bliske osobe. Tribinu u Tomislavgradu posjetila je i Gruđanka Marija Spajić, majka dva dječaka, bubrežna bolesnika. Nije lagano, uvijek morate biti vezani doma za aparat ili, ako je peritonijska dijaliza, kod kuće, ako je hemodijaliza, onda još gore, jer morate u bolnicu svako 2-3 dana. Znači, nema putovanja, nema planiranja ničega. Uvijek morate biti dostupni i promijeniti totalno svoj život, što djeca i mi kao roditelji i cijela obitelj. Totalno se mora, znači, svi se moraju organizirati. Iako je dijaliza puno skuplja od transplantacije, ne usvajaju se zakoni koji bi takvim pacijentima značili novi život. Dok je Republika Hrvatska među prvima u svijetu kada su u pitanju transplantacije, Bosna i Hercegovina je pri samom dnu ljestvice. Mi imamo jedan veliki problem, nemamo Ministarstvo zdravstva na nivou države. Mi imamo na nivou entiteta i to nam je veliki problem. Često govorimo samo o bubrežnim bolesnicima, zaboravljamo srčane, jetrine. U Bosni i Hercegovini čovjek umri kad mu treba srce, jer zaista nema šansi nikakvi da bude transplantiran, osim ako se baš nekako ne snađe ili za ogromno novac ili negdje da ode do Amerike ili ne znam nija. I dok sve velike svjetske religije podržavaju darivanje organa, u Europi se na listama čekanja nalazi više od 70.000 ljudi. Ukoliko se odlučite potpisati donatorsku karticu, važno je znati. Jedan donator može spasiti nekoliko života.